koje uvijek pogode. Taj Begić iz Promocije Plus, a on je ovako dobar za procijeniti. On je svaki puta pogodio. On, pazite ono, to kad, kako bi rekao, to kad ideš na Sinjskoj Alci, staneš na konja, sjedneš na konja, pa ideš prema onome, pa ti padne koplje i ti padneš s konja. Evo, tako su to njegove ankete. To, pustimo to, neka on radi svoj posao. Ja vjerujem u građane, vjerujem u naše projekte. Po svim tim anketama uvijek je HDZ gubio izbore. Sjetite se i prošlih anketa, mi vjerujemo u pobjedu, optimistični smo, pozitivni smo. Ankete se neka rade kako već radi.